21. godišnjica smrti blagopokojnog dubrovačkog biskupa Severina Perneka obilježena je svetom misom u Dubrovačkoj katedrali Gospe Velike koju je predstavio monsignor Mate Uzinić. U koncelebraciji su bili don Hrvoje Katušić, generalni vikar Dubrovačke biskupije, don Stanko Lasić, katedralni župnik i nekadašnji tajnik biskupa Perneka, te drugi svećenici. Biskup Uzinić u propovjedi se prisjetio blagopokojnog biskupa Perneka, kazavši kako je njegov život bio prepun teškoća i kušnji, te je unatoč svemu ostao vjeran Gospodinu. Obiteljski problemi ili obiteljske tragedije, a onda i osobna nesreća su obilježile njegov život. No sve to ga nije, jer je bio duboko povezan s Isusom Kristom, rastavilo od Isusa Krista i one njegove ljubavi koju je kao dubrovački biskup u patnji nastojao svjedočiti. Bio je neobično vezan upravo za blaženu djevicu Mariju i ovaj mjesec u kojem ga je Bog pozvao k sebi, mislim da nije slučajno upravo u mjesecu, Marijinu mjesecu. Kao što možda nije slučajno da je upravo u tom mjesecu završio u bolnici. Na kraju svete mise biskup Uzinić zajedno s prisutnim svećenicima i vjernicima izmolio je molitvu za dušu pokojnog biskupa Perneka, čije je tijelo sahranjeno u sakristiji Dubrovačke katedrale. Mnogi svećenici i vjernici još i danas imaju živo sjećanje na nekadašnjeg dubrovačkog biskupa. Pa biskup Severin Pernek je doista bio najprije Božji čovjek, pobožan, zatim revan, savjestan i odgovoran u svom poslu. Bio je prema svima tako dobar, tako susretljiv. Nikada ni ja, a ni drugi svećenici koji iz naše biskupije nisu čuli nikada ni jednu riječ da bi protiv nekoga nešto govorio. Nikada. Svi mi svećenici ga pamtimo kao jednog dobroga oca, brata, čovjeka s kojim smo uvijek mogli podijeliti sve što nam je bilo potrebno. Monsignor Severin Pernek rođen je 1924. u Travniku. Za svećenika Banja Lučke biskupije zaređen je 1948. Nakon toga završava studij kanonskog prava na Lateranskom sveučilištu u Rimu. Po povratku u Banja Luku biva imenovan na službu katedralnog župnika i generalnog vikara biskupije, gdje ga je 1967. zateklo imenovanje dubrovačkim biskupom. Tu službu vršio je sve do umirovljenja 1989.